svega se sjećam. Niko mi ne vjeruje, ali sjećam se. Mirišu lipe. Mama me vodi u šetnju. Imam plavu bašinastu haljinu. Na ulici nas svi pozdravljaju i dive se meni. A mama raste na nebo. Znam da sve postoji zbog mene. Mama sjedi za trpezarijskim stolom i plaću. Kad me ugleda, odmah se nasmiješi. Kao da se zabunila. Prve mamine suze. Nisam joj rekla da ne želim nove prijatelje. Da nove prijatelje mrzim. I da su svi prijatelji u mom životu novi, jer ne stignu postati stari. Brat iz sobe obično izlazi oko 2 popodne. Ne govori ništa. A kad govori, onda kaže da će otići odavde i da će živjeti sam. Ne može više smisliti mamu ovakvu. Ni nju, ni mene. Mene koja postajem kao ona. Posljednje vrijeme se često vraćamo kući. Svaki je vikend sahrana nekog koga smo poznavali. Naš još nije došao red. Noću se često ustajam, ne mogu spavati. I ja želim otići odavde, otići što dalje, na neko mjesto gdje se neću osjećati kao da ću poludjeti. Mislim da imam neku bolest. Kad mi srce jako preskače, utrnu mi ruke, nekad zrak ne mogu dahnuti do kraja. Možda i nema. Možda će se samo nešto dogoditi. Ne znam što. Možda mama dobije rak. Posljednje vrijeme svi dobivaju rak. Možda brat nastrada u nekoj nesreći, a nas svi ostanemo sami. Da se nikad ne bi oporavila. Vjerovatno bi umrlo. Možda je tata još živ. Prestani! Prestani s mjesta! To su samo misli. Misli ti ne mogu ništa. Diši. Diši. Unutra. Van. Vidiš kako je lako.